Zapisi iz Valpovštine i Miholjštine. Projekt Šegradski zapisi. Trgovište Valpovo. Administrativno središte Slavonske Podravine. Dio drugi. Nakon što je osmanska vojska izgubila bitku za Beč 1683. godine od Habsburške vojske i Poljske vojske na čelu s Janom Sobieskim, uslijedio je protunapad dinastije Habsburg, Poljske, Venecije i Pape. Ratni su se sukobi vodili diljem srednje i jugoistočne Europe do 1699. godine, uz napomenu da su se u Valpovštini i Miholjštini vodili od 1684. do 1687. Kada je početkom jeseni Habsburška vojska ušla u oronulu nekadašnju Morovićevu Valpovačku utvrdu. U njoj i oko nje nije bilo ljudi jer su muslimani otišli na jug preko Save, a nemuslimani su iz većine naselja otišli u obližnje močvare i šume zbog straha od moguće odmazde osmanske vojske i krađe i samovolje od oslobodilačke Habsburške vojske. U sljedećih će se nekoliko godina stabilizirati Habsburška vlast, pa će stanovništvo polako napuštati močvare i šume i u početku naseljavati prema svojoj procjeni sigurna sela i središta poput Valpova. U Valpovu je prema izvještaju popisivanja stanovništva iz 1698. bilo 148 naseljenih kuća, odnosno kuće domaćina s obiteljima. Kod 140 kuće domaćina možemo vidjeti od kuda su došli, gdje su živjeli do 1680. Najviše ih je bilo iz Veliškovaca, Marijančaca i Marijanaca, ali i iz Zelčina i udaljenijih naselja poput Radikovaca, Rakitovice i Lacića. Uz neke je kuće domaćine zapisano i da dolaze iz naselja koja će od kraja 17. stoljeća ostati nenaseljena. To su Čakanci, Merčinci, Metlinci, Jesenkovci i mnoga druga naselja, čiji je spomen ostao samo u narodnoj predaji i u povijesnim izvorima. Među navedenim doseljenicima, ali i starosjedivcima, najviše se u Valpovu koncem 17. stoljeća ističu prezimena Gregorić iz Marijanaca, Balentić iz Veliškovaca, Barić iz Bocanjevaca. Zanimljivo je i prezime Skelac, uz koje je stavljeno da dolazi iz naselja Skele. Za kraj je svakako potrebno spomenuti i prezime Cvenić, čiji nositelji te 1698. godine, za razliku od navedenih, ulaze u malobrojne starosjedioce. 4 godine kasnije, 1702. godine, zapisano je 104 kuće domaćina, jer je gotovo 1/3 stanovništva od prije 4 godine otišla u svoje primarno naselje. Od tada kreće stabilizacija života u Valpovu i okolici, pa i obnova Valpova, Valpovštine i Miholjštine, koja je uslijedila dolaskom obitelji Hileprand von Prandau 1722. godine. Oni su od cara Karla VI. Na Silvestrovo 1721. dobili područje koje oplakuju rijeke Drava, Karašica, Vučica i Vuka u svoje ruke. Tijekom 1720. i 1730. godina obnavljat će i sagraditi dvorac Valpovo, Perivoj i park oko Potonjeg, koji će već 1750. godina dobiti sadašnji izgled koji možemo vidjeti i na portretu baruna Petra II. Antuna. Promatrajući najstarije detaljne zemljovide jednog dijela Slavonije iz 1730. godina, uz malu napomenu da u to vrijeme nastaju i zemljovidi vukovarskog vlastelinstva, ali i novije iz 1780. godina, možemo vidjeti položaj i širenje Valpova. Ono se sastojalo od tri dijela, zahvaljujući rijeci Karašici, na kojoj se nalazio most koji je bio zanimljiv još i Isusovcu Bartolu Kašiću, početkom 17. stoljeća. Koliki je bio kontinuitet važnosti toga mosta vidljivo je i jer je i na spomenutom portretu baruna uz dvorac prikazan i Karašički most, uz Karašicu koja je poplavljivala livade i oranice i u Valpovu i koja je za razliku od danas imala čak tri rukavca južno od mosta koji se u narodu naziva i Malta, možemo na zemljovidima uočiti i dvorac Valpovo, koji se najkasnije od 1750. godina sastoji od srednjovjekovne Morovićeve kule, srednjovjekovnih sjevernih zidina i od baroknih zidina, kapelice koja ima svoje temelje od srednjega vijeka i pročelja koje je obnovljeno nakon požara
početkom 19. stoljeća. Također možemo uočiti i župnu crkvu, o kojoj će više biti govora u jednoj od sljedećih epizoda, a koja uz Karašicu dijeli Valpovo na spomenuta tri dijela. Na krajnjem je sjeveru obilježena vojarna koja se nalazila na mjestu današnjeg Zelenog brijega i kapele Svetog Roka, koja je po svemu sudeći sagrađena do sredine 18. stoljeća i obnovljena krajem istog stoljeća. Valpovo je zahvaljujući navedenim građevinama, Barunovoj obitelji, rijeci Karašici i blizini rijeke Drave, preko koje je dolazila većina potrepština za obnovu Valpova i okolice, nastavilo kontinuitet jednog od slavonskih administrativnih i gospodarskih središta.